U redu, stigli smo do pisma 75, to je na stranici 202. Ovo pismo nosi naslov Izazovi kada postajete religiozni. Riječ from znači postati. Ono što ljudi nazivaju religioznim, u redu, ili ću reći postati pobožan. Dakle, ovo je napisano 1967. godine, samo 2 dana prije blagdana, velikog blagdana Šavuas, koji je naš sljedeći veliki blagdan. Naš sljedeći blagdan je zapravo večeras i sutra, Lagba Omer. I Rebe piše ženi koja živi u Marylandu. Blagoslov i pozdravi. Pravovremeno sam primio vaše pismo u kojem pišete o poteškoćama života kao potpuno pobožan Židov i pitate se zašto to mora biti tako. Ona pita Rebea zašto? Ako Bog želi da budemo pobožni, zašto je to teško? Ne bi trebalo biti teško. I uvijek kažem, kad god netko postavi pitanje je uvijek temeljeno na pretpostavci, zar ne? A njezina pretpostavka je vrlo jasna. Ona kaže, biti pobožan je ispravno. Ono što je ispravno ne bi trebala biti teška. A pitanje je li ta pretpostavka točna? To je uvijek najbolji način za započeti s odgovorom na pitanje. Sigurno je nepotrebno isticati da su sve dobre stvari općenito teško dostupne, tako da Rebe odmah razbija tu pretpostavku. Kaže, nepotrebno je isticati da ništa dobro nije lako. Bog je tako osmislio svijet. Možda nam se to ne sviđa, zar ne? Jer ne volimo ništa što je teško, zar ne? To je normalno za čovjeka. Naše animalno ja, naše sebično ja, uvijek traži lakoću i udobnost. Ali istina je da sve što je vrijedno dolazi s nekom vrstom izazova ili teškoće. Zapravo, što je nešto poželjnije i što se više može dobiti od toga, to je teže doći do toga. Općenito govoreći, što je nešto vrijednije, to je teže doći do toga. Na vrlo jednostavnom primjeru reći ću da bi netko zaradio recimo plaću od $10 milijuna, što je lijepa i velika plaća općenito govoreći, u gotovo svakom slučaju osoba će morati jako naporno raditi da bi to postigla. Što više novca zarađuju, općenito moraju napornije raditi. Nije kao da pronađeš način. Vrlo je rijetko da osoba danas pronađe ono što zovu pasivni prihod i da samo sjediš na kauču, na odmoru i zarađuješ taj novac. To je jako, jako rijetko. A ljudi koji nekako uspiju steći ogromnu količinu novca bez rada, općenito, taj novac im uništi život. Bilo je mnogo istraživanja o tome. Znači, ako nekome date $10 milijuna, to zapravo nije održivo. Dakle, ipak, nastavlja Rebe, još je više vrijedno truda, unatoč tome što je teško. Još je više vrijedno postići takvu stvar, bez obzira na poteškoće i napore koje to može zahtijevati, jer su oni u usporedbi s dobitkom zapravo neznatni. Ali uvijek se isplati uložiti trud za tu veliku stvar, jer je dobitak uvijek daleko vrijedniji od uloženog truda. Zapravo poteškoće života, kao Židova, koji u potpunosti obdržava vjerske propise, često se čine mnogo većima nego što stvarno jesu. Ali jednom kada je čvrsto, drugim riječima, evo, Rebe daje važne životne savjete. Dobro, ovdje dobivate dragocjenu pouku, za koju bi vam možda trebalo nekoliko godina terapije. U redu, to može vrijediti nekoliko godina terapije. Rebe kaže, iako se čini, a on koristi ovo, to se može primijeniti na mnogo stvari. Rebe govori u kontekstu njezina pitanja o tome kako živjeti kao prakticirajući Židov. Iako se čini da je to puno veće nego što zapravo jest, čini se da je teškoća da se u potpunosti obržavaju vjerski propisi vrlo velika. Ali kada se donese čvrsta odluka da se živi kao prakticirajući Židov i kada se postojano i postupno napreduje iz snage u snagu, ubrzo postaje očito da su poteškoće mnogo više zamišljene nego stvarne. I to prenosim i na mnoge druge stvari. Ključ za suočavanje s izazovima koji su pred nama je prije svega donijeti čvrstu odluku da idem u smjeru tog cilja. I da stalno napredujem. I povećavam svoj napredak.
A ako osoba to čini, polako će vidjeti da su izazovi mnogo više zamišljeni nego stvarni. Vrlo snažno i vrlo istinito. Jedan od prvih uvjeta za takvu odlučnost je čvrsto odlučiti zanemariti bilo kakvo ismijavanje ili ruganje od strane nekih pojedinaca. Prva stvar u pogledu pridržavanja je odlučiti potpuno zanemariti tuđe komentare, izjave, ismijavanja, bilo što slično tome. Općenito govoreći, to su najveći izazovi kada je riječ o promjeni načina života. Dakle, ljudi će nam se smijati, posebno ako je riječ o vjerskoj promjeni, jer ćete odmah vidjeti, kao što neki od vas znaju, na kojoj god razini ili stupnju da vas neki prijatelji gledaju i kažu: što to radiš? Jesi li lud? Znaš, to je tako čudno. Zašto bi to želio učiniti? Ma svejedno. Za većinu takvih podrugljivaca, i poslušajte ovo, ako stvarno želite znati zašto vam se ljudi smiju, evo razloga zašto vam se ljudi općenito smiju. Ali većina takvih podrugljivaca to čini iz neznanja o tome što je judaizam zapravo. Drugim riječima, oni zapravo ne znaju vrijednost onoga što radite. Iz opće površnosti, ili što je još gore, zato što na ovaj način pokušavaju prikriti vlastitu slabost i sram što nemaju snage nadvladati iskušenja tijela, zbog kojih žrtvuju prave i vječne vrijednosti Tore. I ono što na kraju rade je zato što nisu skupili snagu da nadvladaju svoje tjelesne napasti. Na kraju žrtvuju prave i vječne vrijednosti Tore, koja se naziva Torat Haim, Tora života, i Micvot, po kojima Židovi žive život vrijedan življenja, što životu zapravo daje smisao i vrijednost. Dakle, Rebe ovdje kaže nekoliko važnih stvari. Općenito govoreći, ljudi koji ti se smiju ne razumiju vrijednost onoga što radiš, pa su neupućeni. Oni ne znaju, zar ne? I opća površnost. Oni su uglavnom površni ljudi. Nisu bili voljni baviti se značajnim stvarima, dubokim stvarima. I na kraju, način na koji se ponašaš predstavlja im izazov, jer ti to radiš, a oni ne. A ako ti to možeš, mogu i oni. Zato postaju defenzivni. I u svojoj obrani oni te ismijavaju. Usput, ovo prilično dobro sažima zašto će te ljudi ismijavati. Dakle, nije problem u onome što ti radiš. Sve ima veze s njima. U tom smislu, važno je napomenuti da sveti Šulhan Aruh, sveti kodeks židovskog zakona sa svoja 4 dijela, počinje upozorenjem da se ne obazire na podrugivce. Usput, ovo je fascinantno jer je kodeks židovskog zakona o židovskom zakonu. Radi se o tome kako se Židov treba ponašati, kako bi se trebao ponašati u svim mogućim situacijama i okolnostima tijekom dana, na šabat, na blagdane, zatim u poslovanju i svim tim drugim stvarima. Ali ipak, iako je to knjiga zakona, zbirka zakona, zar ne, o tome kako živjeti, počinje neobičajeno tako što u prvom odlomku kaže: nemoj se sramiti pred onima koji ti se smiju. Zašto? To je psihologija. Zašto stavljaš djelić psihologije u knjigu zakona? Zato što ako želimo da svi ovi zakoni opstanu, moramo to znati. I zato je to prva stvar. Ne govori nam ništa drugo. Samo nam govori: nemoj se sramiti pred prijateljima, ljudi će ti se smijati. Usput, svatko tko zauzme stav u životu, bit će ismijan. Ako ti se nitko ne smije, vjerojatno ne zauzimaš nikakav stav, što znači da zapravo ne zastupaš ništa posebno. Tako to uglavnom funkcionira. Što se tiče toga što ste istaknuli da nije uvijek jasno. Mama, što se zapravo očekuje od Židova koji se pridržava vjerskih propisa? Zatim je, čini se, dodala još nešto u pismu, da nije baš sigurna što bi trebala činiti kao Židovka koja se pridržava vjerskih propisa. Zašto? U onoj mjeri u kojoj se Židovi, koje ste upoznali, ne slažu uvijek oko toga što je pravo pridržavanje židovskih vjerskih propisa. Zato što postoje rasprave i različiti ljudi govore različite stvari. Zato Rebe to čini vrlo jednostavnim. Nije baš jasno u čemu je problem. Rebe kaže: nije mi baš jasno u čemu je problem. Znate, koji problem imate? Zašto? Jer postoji Šulhan Aruh, postoji kodeks židovskog zakona za sve Židove, koji sadrži sve zakone i propise koji se tiču židovskog života u svim okolnostima, tijekom radnih dana, kao i na šabatu i blagdanima i tako dalje.
Pretpostavljam, ne znam, da se ta žena možda mislila na činjenicu da postoje različite denominacije u judaizmu. To je možda jedna stvar na koju je mislila. Postoje različite denominacije u judaizmu. Sada, neki ljudi kažu da se ovoga treba pridržavati, neki kažu da se onoga treba pridržavati. Zato Rebe to pojednostavljuje i kaže, zaboravite sve denominacije. Imamo kodeks židovskog zakona. Jednostavno, netko to slijedi, to je pridržavanje židovskih vjerskih propisa. Netko to ne slijedi, to nije pridržavanje židovskih vjerskih propisa. Usput, Rebe kaže da postoji kicer Šulchan Aruh, sažetak ili skraćena, kompaktna verzija Šulchan Aruha koja se zove kicer Šulchan Aruh, koju, usput rečeno, možete sami u potpunosti proučiti, što bi bilo vrlo vrijedno. Slušajući jednu audio snimku dnevno i prolazeći kroz cijelu knjigu u jednoj godini, sve to možete pronaći na chaba.org. Možda čak prepoznate osobu koja to podučava s engleskim prijevodom. Dakle, sve je to dostupno u engleskom prijevodu. Sada, 1967. godine, to je već bio uspjeh. Nismo imali toliko na engleskom jeziku kao što imamo danas. Uzimajući u obzir navedeno, jasno je da je prva stvar koju trebate učiniti odlučiti da zaista želite i odlučni ste postati religiozan židov. Prva stvar je da jednostavno morate biti uvjereni i reći ja. Donosim odluku. Odlučan sam to učiniti. To je bila prva stvar koju je Rebe rekao. Odlučan da to učiniš. I tada, kao što je gore spomenuto, vidjet ćete da put nije ni približno toliko težak kao što zamišljate. Čim krenete tim putem s uvjerenjem, postaje lakše. Već ste uklonili većinu prepreka. Sadašnji dani su posebno povoljni za takvu odluku, jer se približavamo blagdanu davanja Tore na brdu Sinaj. Kao što sam ranije rekao, bilo je to samo nekoliko dana prije Šavota. Usput, u Tori je naznačeno, a naši mudraci blažene uspomene objašnjavaju da je prije nego što je Tora dana cijelom našem narodu, najprije bio potreban pristanak židovskih žena. Bog je rekao, prvo govori Bejt Jakovu. Bejt Jakov se odnosi na žene, a zatim reci židovskom narodu. Ovo je rečeno Mošeu upravo na brdu Sinaj, prije 10 zapovjedi. Prvo treba pridobiti ženu. Ovo naglašava posebnu ulogu židovske žene u očuvanju židovskog načina života u skladu s Torom i micvama. Što se tiče vašeg pitanja, trebate li se preseliti u veći grad poput New Yorka, na primjer, gdje postoji bolje i povoljnije židovsko okruženje, svakako, osim ako ne postoje uvjerljivi razlozi protiv toga. Oni kažu da je to u osnovi, znate, kao i svaka odluka. Svakako ima prednost, osim ako ne postoje drugi razlozi zbog kojih ne biste trebali. Najpreporučljivije je učiniti sve što je moguće kako biste živjeli u što povoljnijem židovskom okruženju. No najvažnije je da budete sigurni da živite u okruženju koje pogoduje židovskom životu. To znači da bismo trebali živjeti u zajednicama gdje imamo podršku koja nam je potrebna za židovski život. Vrlo je teško živjeti u izolaciji i biti religiozna osoba. Ali kada ste dio zajednice, usput rečeno, biti dio zajednice je ogromna podrška za življenje židovskog života. Kada ste okruženi drugim ljudima i možete slaviti s drugima i tako dalje. Želim vam sretan i inspirativan blagdan Šavuot uz blagoslov. U privitku je kopija poruke za koju vjerujem da ćete je dobro iskoristiti. U redu, ima li pitanja, izjava, prigovora ili protuargumenata? Ne. U redu, idemo na sljedeće pismo, 76. Krivnja. Znaš li što je krivnja? Odbacivanje negativnih stanja uma, razmišljanje o prošlim neuspjesima. Ovo je jedan od najvećih izazova čovječanstva. Ovo pismo je napisano 1965. godine. Pozdrav i blagoslov. Nakon što dugo nije čuo ništa od vas, Rebe bi to često pisao ljudima jer je želio da mu se jave. Dakle, kada dugo nije čuo ništa od njih, rekao bi, nisam dugo čuo ništa od vas. Primio sam vaše pismo od 3. srpnja, koje mi je stiglo s određenim zakašnjenjem. Što se tiče misli koje izražavate u svom pismu, vjerujem da sam vam već prije pisao ili govorio o tome. Postoji mnogo problema i stanja uma koja je najbolje riješiti tako da ih potpuno izbacite iz uma. U svakom slučaju, barem na neko vrijeme. Ovo je savjet koji smo već imali u prošlosti i rekao sam vam da je Rebe bio veliki zagovornik toga, a to je stanite. Jednostavno preusmjerite svoj um na nešto drugo. To je sve što trebate učiniti. Prestanite razmišljati o tome. Jedan od najvećih izazova koje imamo je taj što previše razmišljamo o sebi. Previše introspekcije. I ta introspekcija je vrlo štetna.
Tada je moguće vratiti se tim problemima svježeg uma. Ako na neko vrijeme maknete misli s toga, tada se problemima možete vratiti svježeg uma i objektivnije, kako biste procijenili probleme iz njihove prave perspektive i stvarnosti. I tada je lakše pronaći pravo rješenje. U velikoj većini takvih slučajeva sam pojedinac može odlučiti koliko dugo bi to razdoblje odvajanja pažnje trebalo trajati, sudeći prema stupnju objektivnosti koji može postići kako vrijeme prolazi. Drugim riječima, osoba mora steći objektivnost u svojim mislima. I ne znam jeste li to ikada primijetili, ali bio bih iznenađen da niste. Ali kada imate određene misli bilo kojeg dana i niste baš najbolje raspoloženi, a onda odete spavati i probudite se sljedeće jutro u puno boljem stanju, iz nekog razloga, i ponovno počnete razmišljati o tome, imate potpuno drugačiju perspektivu. To je donekle ono o čemu govori Rebe, iako Rebe govori o dužim vremenskim razdobljima kako biste maknuli misli s nečega. Naravno, nije lako izbaciti problem iz uma, posebno onaj koji se tiče samog sebe. Vrlo je teško maknuti misli s nečega kada je to nešto vrlo osobno. To bi bilo gotovo nemoguće, osim ako čovjek ne može zaokupiti svoje misli i pažnju nekom potpuno nevezanom temom. Jer je čovjekov proces razmišljanja stalno u stanju promjene. Naš proces razmišljanja je stalan i ima tendenciju, svjesno ili nesvjesno, vraćati se na temu koju želimo izbaciti iz uma. A o čemu vaš um želi razmišljati? Upravo o onome o čemu ne želite razmišljati. Zar ne? Dakle, ako sami sebi kažete neću razmišljati o tome, vaš um će pokušati razmišljati upravo o tome. Stoga, kada odlučite izbaciti tu stvar iz svog uma, potrebno je odmah pronaći neku drugu temu koja nije povezana s prvom i na koju ćete usmjeriti svoju pažnju. Zato uvijek morate imati nešto na što možete prebaciti misli, kako bi vaš um imao čime biti zaokupljen osim tim nezdravim razmišljanjem. Još jedna stvar, što je gotovo univerzalno istinito, jest da osobi koja je u tome nije lako pronaći odgovarajuću temu kojom će zaokupiti svoj um. Vrlo često je naš um toliko posvećen razmišljanju o toj stvari, da ne možemo smisliti nešto drugo o čemu bismo razmišljali. Ali ovdje je moguće primiti pomoć od prijatelja koji vas poznaju i vašu psihološku strukturu. Nesumnjivo imate takve prijatelje u svojoj blizini. Drugim riječima, prijatelj vam može pomoći usmjeriti misli na nešto drugo. Znate o čemu biste mogli razmišljati. To također može biti, nisam siguran točno što Rebe ovdje misli, može također značiti da samo razgovor s drugim prijateljem odvraća vaše misli od onoga o čemu razmišljate. Što se tiče grijeha, to je još nešto što je osoba očito spomenula u pismu, da se osjeća krivom zbog svojih grijeha. Što se tiče grijeha, općenito, postoji učenje naših mudraca da ništa ne stoji na putu pokajanja. Prvo, učinio si nešto loše. Ispravi to, učini tešuvu. Što znači tešuva? Da žališ zbog onoga što si učinio. Što, ako se netko osjeća krivim, zvuči kao da mu je žao zbog onoga što je učinio. I doneseš odluku da to više nećeš ponoviti. I ovdje se može primijeniti gore navedeno načelo. Naime, iako je potrebno odmah prekinuti s grijehom, bilo da je riječ o grijehu činjenja ili propuštanja, često je također potrebno odmah prekinuti svako samookrivljavanje ili previše razmišljanja o tome. Prestani se opterećivati sobom zbog prošlih grijeha. Samo kreni naprijed. Čini dobro u buduće. Prestani se opterećivati prošlošću. Jedan od očitih razloga za to je što razmišljanje o prošlim neuspjesima sigurno vodi depresiji i obeshrabrenju, te narušava čovjekovo samopouzdanje u budućnost, pa čak i povjerenje u učinkovitost tešuve. Što se događa? Ako ćemo stalno razmišljati o tome kako sam pogriješio i kako sam to mogao napraviti i osjećam se tako loše zbog toga, sve to nas čini depresivnima. To nas sve više i više navodi da mislimo kako se ne možemo popraviti u budućnosti i drži nas u stanju depresije. A što znači depresija? Depresivni, zar ne?
da smo umanjeni. Nesposobni smo. To je suprotno od širine i mogućnosti. To čini stvari nemogućima. Stoga, Preporučljivo je za sada odbaciti takve misli i ostaviti ih za povoljnija vremena. Vidiš, neki ljudi su navučeni na razmišljanje o svojoj krivnji. Imaju osjećaje krivnje, jer misle da je to odgovor na ono što su učinili pogrešno. Znaš, osjećam se krivim. Barem se osjećam loše zbog toga. Žao mi je što ti to moram reći, ali osjećati se loše zbog toga ne pomaže ni tebi, ni bilo kome drugome. Zar ne? Kad mi ljudi kažu da se osjećaju loše zbog ovoga ili onoga što su napravili, kažem im, znaš, ne treba mi da se osjećaš loše. Samo to nemoj ponoviti. Zar ne? I to je ono što je tešuva. Tešuva nije o tome da se osjećaš loše i ostaneš u tome. Radi se o tome da žalimo zbog onoga što smo napravili, a ne da se osjećamo loše. To je velika razlika. Osjećati se loše znači biti, znate, u stalnom stanju lošeg osjećaja prema sebi. I to deprimira osobu. Zato je preporučljivo odbaciti te misli za sada i ostaviti ih za povoljnija vremena. i ono što Rebe ovdje kaže i ono što Alter Rebe piše u Tanji, da možete odrediti vrijeme za samoprocjenu, za introspekciju. Možete to raditi jednom tjedno, recimo četvrtkom na večer od 21 do 22 sata. Tada razmišljam o svemu što sam pogriješio u proteklom tjednu. Bavim se njima, gledam kako ih mogu poboljšati i onda idem dalje u vedrom raspoloženju. Neka Bog da možete javiti dobre vijesti o svemu navedenom. Na kraju želim iznijeti još jednu opasku, koja je jedna od onih stvari koje se podrazumijevaju, ali ih je ipak bolje izreći. Želim reći da nema potrebe da se osjećate neugodno kada izražavate svoj stav prema meni. Bilo da imate povjerenja ili nemate povjerenja. Možda se Rebe ovdje odnosi na činjenicu da je taj čovjek rekao kako nema povjerenja u Boga. Možda. Nisam siguran znači li to ovdje. Ali takve je osjećaje najbolje otvoreno izraziti, a ne skrivati. Kada postoji opasnost od razvoja, možete potpuno iskriviti odnose. Možda je to povjerenje u Rebe, ne znam. Ne znam točno u čemu je problem, ali Rebe kaže da je važno to prenijeti kako ne bi bilo skriveno i kako bismo mogli imati zdrav odnos. To je zdrav odnos. Vjerujem da znate povijest i značaj 12. i 13. Tamusa. Ovo pismo je bilo otprilike u vrijeme Jud Bejz i Jud Gimel Tamusa. Nazivamo 12. i 13. Tamusa ljetnim mjesecima, kada je prethodni Lubavički Rebe bio pušten iz zatvora i potom konačno oslobođen iz komunističkog zatočeništva. Izbačen iz Rusije. Siguran sam da znate povijest koju smo upravo obilježilo i da će vas inspiracija ovih dana pratiti kroz cijelu godinu. Osnovna poruka je naravno da kada Židov ne dopusti da ga obeshrabre bilo kakve prepreke, već odluči ići putem Tore, može čak i samostalno prevladati sve poteškoće i postići izvanredne i čudesne stvari. Rebe se ovdje poziva na ovo i koristi to kao primjer za ovu osobu, da je prethodni Rebe prkosio komunističkom režimu. Općenito govoreći, kada prkosiš komunističkom režimu, jednostavno budeš uklonjen kao još jedan od milijuna ljudi koji će biti ubijeni. Ali prethodni Rebe je to učinio radi Tore i radi Boga i bio je odlučan. Mogu ti ispričati mnogo priča o tome. Bio je vrlo odlučan. A kada je čovjek odlučan, može prevladati i najveće prepreke. On je zapravo prevladao prepreku komunističkog režima i nije bio ubijen. I dok se nitko od nas ne može usporediti s mojim pokojnim svekrom, naravno, nismo tako sveti kao što je bio prethodni Rebe. Moramo također zapamtiti da su prepreke i poteškoće s kojima se možda suočavamo gotovo beznačajne u usporedbi s onima s kojima se on suočavao. Moramo shvatiti da naši izazovi nisu ni približno toliki kao njegovi. Što više, on je već utabao put Mašire Nefeš za nas. On je već utabao put samopožrtvovnosti, sposobnosti da se čovjek čvrsto drži svog opredjeljenja, što svima olakšava, svima koji žele slijediti njegove stope. Tim više jer njegov čus, njegova zasluga, svima ide u prilog. Kao što Rebe kaže, kada Rebe nešto učini, to utire put. Dakle, to je kao da korančaš njegovim stopama. Znaš kako to izgleda, zar ne? On nam je već utro put. Nama je puno lakše biti odlučni jer je on bio odlučan.
U redu, sve je u redu, ekipo. Nema prigovora. U redu, imamo jako pristojnu grupu. Idemo na sljedeće pismo. 77. Samookrivljavanje i defetizam. Blagoslov i pozdrav, primio sam i drugo pismo. Ovo je iz godine 1972. Proljeće 1972. Primio sam tvoje pismo. Prije svega moram odgovoriti s jednom opaskom, koja je sigurno suvična u tvom slučaju, da je jedan od temeljnih principa Tore i načina života potpuno bitahon, povjerenje, Bitachon in Hashem. čije je dobrohotno providnost. Rebe ovdje govori dvije stvari. Da Hašem upravlja svime na svijetu, tako da se sve događa božanskom, providnošću svemogućeg Boga i sve što Bog čini je dobrohotno za naše dobro. Dakle, jedna od osnovnih rečenica je povjerenje u Hašema, čija dobrohotna providnost obuhvaća svakog pojedinca i svakoga pojedinačno. I Bog pruža svoje učenje svakom čovjeku pojedinačno. To znači da sve što se događa u mom životu i sve što se događa u tvom životu uređuje Bog. Upravo tako, Bog to uređuje. I On to čini za naše dobro. Sada, očito, nije sve što doživimo u životu dobro. Međutim, to je u svrhu dobra. Bilo da to vidimo ili ne, ovo zapravo nije filozofska tvrdnja ili apstraktna ideja. Ali, kako je često objašnjeno, to jednostavno i doslovno znači da je sve što Bog čini za dobro. Međutim, osoba mora naravno učiniti što može prirodnim putem. I u tom nastojanju također se prima Božja pomoć. Međutim, Rebe kaže, Bog nam nalaže da djelujemo kao ljudska bića. To znači da moramo djelovati prema zakonima prirode. I upravo kroz to djelovanje Bog šalje svoj blagoslov. Dakle, ako ću reći da je Bog taj koji daje zdravlje, onda ne moram brinuti o sebi. Bog kaže, neću ti dati zdravlje. Zato što sam ti rekao da se brineš o sebi. Jer to je način na koji šaljem svoj blagoslov. I što je jača nečija vjera u Boga, to je veća pomoć i uspjeh u osobnom trudu. Želiš li više vidjeti Boga u svom životu? Imaj veće povjerenje i vjeru u Boga. To je ono što donosi više Božje prisutnosti u nečiji život. Ako to vrijedi za svakog Židova, muškarca i ženu, onda to zasigurno vrijedi i za židovsku suprugu i majku. Dame, morate ovo čuti. Ako to vrijedi za muškarca ili ženu, onda to zasigurno vrijedi za židovsku suprugu i židovsku majku, koju zovemo Akeret Habait, glavna osoba doma, židovskog doma. Tim više kada je netko vidio Božju dobrotu. A onda Rebe dodaje, i još više za nekoga poput vas. Ne znamo tko je ta osoba. Kada je netko vidio Božju dobrotu u tome što je blagoslovljen dobrim mužem i dobrom djecom i što je obdaren, također i sposobnošću da bude nadahnuće i pozitivan utjecaj na druge žene. one koje su ili će biti Akarit Habait s vremenom, također će s vremenom biti glavni oslonac svojih domova. Dakle, u vašem slučaju riječi kralja Davida u psalmima bio sam primjer mnogima, posebno snažno vrijede. Kao i zaključak stiha, jer si ti, Bože, moje snažno utočište. Što znači da čak i ako postoje poteškoće, Bog daje snagu da ih prevladamo. u svjetlu navedenog prije svega trebaš odbaciti svaku sklonost depresiji, Samookrivljavanju ili poraženičkom razmišljanju. Naprotiv, trebaš imati potpuno povjerenje da ćeš uspjeti. I samo takvo pouzdanje, kako je općenito poznato, snažan je psihološki faktor u sagledavanju stvari iz prave perspektive i pronalaženju najboljih načina i sredstava za postizanje ciljeva. Samo trenutak.
Dakle, Rebe ovdje opet iznosi još jedno vrlo važno temeljno načelo. Kada osoba ima povjerenje da će uspjeti, ne zato što je nevjerojatna, već zato što će joj Bog dati uspjeh u tom dobrom pothvatu u kojem sudjeluje. To je samo po sebi snažan psihološki faktor u sagledavanju stvari iz prave perspektive. A onda će im to također pomoći da pronađu načine kako bi mogli postići ono što pokušavaju postići. Iako ovo nije baš moje područje, čini mi se da je kod problema kakve opisujete, a ne znamo o kojim se problemima radi, najbolji pristup ne upuštati se u samookrivljavanje i samoprocjenu, već potpuno odbaciti sve neželjene i ometajuće misli, tako da pažnju preusmjerite na nešto sasvim drugo i nepovezano. Opet, Rebe daje isti savjet. Odvratite misli od negativnih misli. Dobro je poznato da mišić koji se ne koristi često ili se uopće ne koristi, postaje slab i atrofirani. Isto vredi i za nepoželjne sklonosti i nagone, koje se mogu prevladati ne borbom s njima, već potpunim ignoriranjem kako ne bi ojačali. Neka ti Bog podari da imaš dobre vijesti za javiti. Dobro smo svi. U redu. Sljedeće je pismo broj 78. Ovo je iz godine 1975. Blagoslovi pozdrav, Wilmington, Sjeverna Karolina, jednoj ženi, jednoj gospođici. Blagoslovi pozdrav. Tvoje pismo stiglo mi je s popriličnim zakašnjenjem. U njemu pišeš o svom porijeklu i osjećaju zbunjenosti. Iz tvog pisanja zaključujem da si donekle upoznata sa židovskom filozofijom. U svakom slučaju, nadam se da si vidjela Chabadov klasik Tanja, za koji postoji i engleski prijevod. U njemu ćeš pronaći prilično opširnu raspravu o raznim stanjima uma koja mogu mučiti osobu. Suština toga je kako i zašto osoba ne bi trebala biti obeshrabrena takvim raspoloženjima i ne bi smjela dopustiti sebi da padne u stanje depresije, što na hebrejskom zovemo acvas. Budući da je to suprotno avodas Hashem, to je suprotno služenju Bogu, koje uvijek mora biti s potpunom radošću. Bog želi da budemo u stanju radosti. Nikada, baš nikada u depresiji. On objašnjava da acvaš sputava energiju i vitalnost, koje su također neizostavni sastojci božanske službe. Ta depresija sputava, jer opet, to je definicija riječi. Potisnuti nešto znači umanjiti ga. Dakle, on objašnjava, ona sputava energiju i vitalnost, što je neophodno. Ako želiš služiti Bogu, moraš biti energičan, uzbuđen, strastven i s uvjerenjem. Stoga se dalje objašnjava da ako je acvas uzrokovan osjećajem krivnje zbog neke nepoželjne radnje u prošlosti, u Tanji se objašnjava da ako će asva donijeti osjećaj krivnje zbog nečega što sam učinio u prošlosti, postoji legitiman izlaz u merirusu. postoji još jedno emocionalno stanje koje je produktivno, a zove se merirus, što prevodimo kao gorčina, iako to ne obuhvaća u potpunosti. I dalje objašnjava da je osnovna razlika između ta dva stanja ta što je merirus energizirajuće. To je kada osjećam kajanje koje me pokreće s uvjerenjem da to više nikada neću učiniti. To je vrlo produktivno. To nije ono što je depresija i što je acvaš. Izaziva unutarnji poriv da ispravim prošlost i poboljšam budućnost. Dok je acvas paralizirajući, izaziva depresiju i inerciju. Stoga ga treba potpuno isključiti. Zato si moramo postaviti jedno vrlo jednostavno pitanje. Energizira li me ovo? Zar ne? Energizira li me to ili me sputava? Ako me energizira, to je fantastično. Ako me sputava, to je depresija i to je negativno. Predlažem ti da proučiš ovu temu u Tanji i sigurno će ti dati ispravnu perspektivu. Božanskom providnošću, Ašgaha pratit. Tvoje pismo mi je stiglo tijekom 10 dana tešuve, 10 dana pokajanja. To su dani između Rašuna i Jom Kipura, za koje je napisano: tražite Boga dok se može naći, zovite ga dok je blizu, kako naši rabini objašnjavaju.
Značajno je da nakon tog razdoblja slijedi vrijeme radosti, naše radosti. Što dolazi odmah nakon Rošana i Jom Kipura? Sukot, koji je blagdan radosti, simhe. Takav je osjećaj olakšanja i radosti nakon čuve. I to je uvijek emocionalno stanje koje osoba ima kada čini čuvu, kada se ispravno pokaje, u svjetlu navedenog izlaganja u Tanji. Čak i ako to još uvijek ne shvaćaš u potpunosti, vjerujem da hoćeš. Ipak, odbaci svaki osjećaj acvasa, depresije iz svog uma i energično se posveti njegovanju židovstva u sebi i svojoj okolini s velikom predanošću, s još većom predanošću nego prije, želeći ti sretan i inspirativan jamtav. Dobro smo svi. U redu, sada smo došli do pisma 79. Pozdrav i Gospodinu, pozdrav i blagoslov. Ovom pismu nije naveden datum. Primio sam vaše pismo u kojem pišete da imate poteškoća s pridržavanjem ortodoksnog načina života i da ste stoga potražili olakšanje u pravljenju kompromisa, ali osjećate krivnju zbog toga. Dakle, ovaj čovjek pokušava živjeti po vjerskim propisima, ali mu to jako teško pada. Pa on, znate, napravio je neke kompromise i sada se osjeća krivim zbog tih kompromisa. Ovo je kao, znate, što mi ponekad radimo, znate, spotaknemo se sami o sebe 5 puta. Što god radimo, pobrinemo se da nismo sretni. To je veliki dar zlog nagona. To je veliki izazov imati jecer hara ili zlu sklonost u životinjskoj duši. Što god radimo, on pokušava učiniti da se osjećamo jadno. Jer dokle god smo jadni, ne možemo dobro funkcionirati. I vrlo je teško postići ciljeve kada nismo u dobrom mentalnom stanju. Dakle, vjerujem da rabin piše, nema potrebe da vam posebno naglašavam da postoji velika razlika između davanja svog maksimuma i stalnog nastojanja da se poboljšamo. U pitanjima Tore i Micvota, s jedne strane, i prihvaćanja kompromisa kao rješenja smanjenjem židovstva, kako bi odgovaralo o vlastitoj udobnosti, Rebe kaže da postoje 2 načina kako pristupiti ovome. Ili stalno dajem sve od sebe kako bih se poboljšao. Nisam savršen, možda ne slijedim sve, ali se poboljšavam, za razliku od stvarnog kompromitiranja židovstva, samo kako bi mi bilo lakše. U ovom drugom slučaju, kada se pristupa micvama Tore selektivno, naime, postoji očita kontradikcija u pojmovima. Jer ako osoba zadržava pravo odlučiti što će poštovati, a što neće, tada mu cijela Tora prestaje biti božanski instrument. Ako sam ja taj koji će birati što ću poštovati, što je ispravno, što je važno, a što nije važno, onda je to moje židovstvo, to nije Božje židovstvo. S druge strane, ako vjeruje da je Tora dana od Boga, onda koliko god visoko mišljenje ima o sebi, sigurno ne može smatrati sebe višim od Boga i kvalificiranim da nadjača njegove zapovjedi. Dakle, Rebe kaže, gledaj, netko ne poštuje sve, ali reći da Boga to ne zanima, zar ne? Boga to više ne zanima. To je židovstvo koje pristaje na kompromise. To je problem. Reći da još nisam došao do toga, to je razumljivo. Što se tiče bilo kakvih poteškoća u pridržavanju svih micva, to nije neobičajeno u današnje vrijeme. Najvjerovatnije je ovo jedan od lukavih trikova zle sklonosti, unutarnjeg napasnika, koji pokušava odvratiti Židova od njegove potpune predanosti Bogu. Jer ako Džecer Hara otvoreno kaže Židovu da postupi protivno Božjoj volji, zla sklonost zna. Ne mogu otići Židovu i otvoreno mu reći suprotstavi se Bogu. To ne bi uspjelo. Zla sklonost to zna. Džecer Hara ga pokušava uvjeriti da se tješi mišlju, da u srcu zapravo želi u potpunosti živjeti prema Božjoj volji. Ali što može učiniti ako mu je to preteško i tako teško? Tako zla sklonost kaže ne. On ti neće doći i reći da otvoreno prkosiš Bogu. Ne, ti daješ sve od sebe, ali ti si osoba koja ne može učiniti sve. Zato budi zadovoljan onim što radiš. A ono drugo što ne trebaš raditi, nemoj ni raditi. Pretpostavimo radi rasprave da poteškoća nije izmišljena ili preuveličana, već stvarna. Rebe kaže, hajde da samo pretpostavimo radi rasprave da tvoja poteškoća nije izmišljena. Rebe time implicira da postoji dobra šansa da je izmišljena. Treba imati na umu da čak ni čovjek ne bi dao nekome zadatak izvan njegovih mogućnosti.
Biste li ikada tražili, bili jedan čovjek ikada tražio od drugog čovjeka da učini nešto za što zna da on to ne može učiniti? Koja bi bila svrha toga? Ali dok čovjek može pogrešno procijeniti nečije sposobnosti, mi kao ljudi možemo pogriješiti. Damo nekome zadatak za koji mislimo da ga može obaviti, ali ne shvaćamo da ne može. To se ne može reći za Boga, jer Bog zna naše sposobnosti. On nas je stvorio. I Bog nam sigurno nikada ne bi tražio od nas da učinimo nešto za što nismo sposobni. To bi bilo smiješno. Ludilo. Dakle, stvoritelj čovjeka, koji je ujedno i zapovjednik zapovjedi. Zapovjednik zapovjedi. Drugim riječima, Rebe kaže vrlo jednostavno. Ako ti Bog traži da nešto učiniš, jasno je da imaš sposobnost to učiniti. Inače, Bog ti to ne bi ni tražio. Možda ćeš reći, možda je Bog pogriješio. Mislio je da ja to mogu. Bog te stvorio. On točno zna što možeš učiniti. Ti ne znaš što možeš, zar ne? Problem je u tome što ja mislim da to ne mogu učiniti. Ja sam taj koji griješi. Osjećaj krivnje koji spominješ nije tako iznenađujući. Imajući na umu poznatu usporedbu kojom naši mudraci opisuju bit Židova i židovstva kao odnos ribe i vode, nije iznenađujuće da se riba koja izađe iz svog prirodnog okruženja, vode, osjeća frustrirano. Slično tome, Židov koji nije potpuno uronjen u svoje prirodno okruženje, a to su židovstvo, Tora i micve, neizbježno se mora osjećati nelagodno. Neće se osjećati dobro, svjesno i podsvjesno, što se u većini slučajeva izražava kroz osjećaj krivnje, osjećajući da ne ispunjava svoju osnovnu zadaću kao Židov. Sigurno nema potrebe da vam dalje objašnjavam navedeno. Dakle, Reb samo zaključuje s ovom vrlo važnom idejom koju treba znati, a to je da postoji prirodno stanje u kojem Židov može napredovati. Kada nismo u tom prirodnom stanju, osjećamo krivnju. Kada osjećamo krivnju, to često vodi do opravdanja i izgovora, ali u suštini ne osjećamo se dobro u vlastitoj koži. Koje je rješenje? Živjeti u prirodnom okruženju Židova, a to je okruženje Tore i zapovjedi. U redu. Pismo 80. U redu. Pismo 80. Ovo je iz 1981. godine. Gospodinu u Čikagu. Pozdrav i blagoslov. Primio sam vaše pismo u kojem pišete o svojoj zabrinutosti zbog incidenta prošlog ljeta koji je uključivao verbalni ispad za koji mislite da možda zahtijeva posebnu tešuvu. Očigledno je ovaj čovjek imao verbalni ispad. Osjeća se jako loše zbog toga i ima puno tjeskobe zbog toga. Misli da je učinio strašnu stvar i da mora učiniti posebnu tešuvu. Potreban mu je poseban način da to ispravi. Tako mu Rebe piše. Vjerujem da znaš da je jedan od osnovnih principa naše Tore emet, Tore istine, taj da Bog ne traži od čovjeka ništa što je izvan njegovih mogućnosti. Nadam se da možeš vidjeti da je ovo temeljno u Rebeovim smjernicama. Ako si u nekoj situaciji, možeš se nositi s tom situacijom. Jer Bog te ne bi stavio u situaciju s kojom se ne možeš nositi. I suvišno je reći Bog zna kapacitete i slabosti stvorenja koja je stvorio, uključujući i činjenicu da je čovjek podložan raspoloženjima, što ga ponekad navede da kaže ili čak učini stvari koje su suprotne njegovom pravom karakteru i volji. I Bog zna, tako nas je stvorio. To nije izgovor. Ali Bog ipak zna da nas je stvorio kao bića koja su podložna raspoloženjima. Nadamo se manje nego običajima, zar ne? Na čemu pokušavamo raditi i trenirati sebe? Dio je to našeg posla, naše odgovornosti, ali ipak imamo raspoloženja i zato to ponekad dovede do toga da osoba učini nešto što nije primjereno. Iz tog razloga Bog je donio čuvu, zato je Bog stvorio tešuvu, pokajanje. Jer nas je stvorio kao nesavršene ljude, s mogućnošću da ispravimo sve što treba biti ispravljeno, čak do te mjere da izbrišemo prošlost. Dakle, Rebe kaže da imaš sposobnost učiniti tešuvu. Jer nas je Bog tako stvorio. I ponekad je tešuva toliko snažna da zapravo može izbrisati prošlost. To je tema za sebe. Tešuva u osnovi zahtjeva iskreno žaljenje zbog prošlih pogrešaka i jednako iskrenu odluku da ih ne ponovimo. Prvo, žaljenje, kao što je shvaćanje koliko je to bilo loše, što se čini da ovaj čovjek razumije, a zatim odlučnost da to više ne učini. To je tešuva.
I kada se to učini, osoba ponovno postaje draga Bogu i to čak više nego prije. Kao što je slučaj s nestašnim djetetom koje moli očevo oproštenje, a otac ga zagrli još nježnije nego prije. Kroz štetu i popravak, njih dvoje su mnogo bliži jedno drugome. Tako je čovjek još bliži Hašemu. I zato kažemo da je Baal Tešuva, onaj koji se pokaje, veći od pravednika. Pravedna osoba samo čini dobro. Možda se nikada nije pokajala, ali kroz pokajanje se približavamo Bogu. Što više, kao što sigurno znate, Bog je odredio posebna vremena u godini za Tešuvu. Kao što su 10 dana pokajanja tijekom Jom Kipura, kako se osoba ne bi previše zaokupjala osjećajem krivnje, kajanjem i tugom, što je kontraproduktivno i može samo ometati njezine normalne aktivnosti, posebno najvažniju aktivnost, služenje Bogu s radošću. Dakle, on kaže da je Bog odredio određeno razdoblje tijekom godine, poznato kao 10 dana pokajanja, kada se usredotočujemo na ono što smo pogriješili u protekloj godini i činimo tešu, kako ne bismo bili obuzeti krivnjom i kajanjem tijekom cijelog života. Iz tvog pisma je jasno da si imao više nego dovoljno žaljenja i kajanja zbog prošlosti. Stoga možeš biti siguran da si ne samo dobar Židov i u dobrom odnosu s Hašemom, već čak i bliži i draži nego prije. I nema apsolutno nikakvog razloga za bilo kakvu zabrinutost u vezi toga. Zato možeš potpuno izbaciti taj događaj iz svog uma i usmjeriti svu svoju pažnju na daljnji napredak u Idiškajtu i Tori. Micve trebaš ispunjavati iskreno i s radošću. P.S. Što se tiče tvog zahtjeva za redoslijedom tešuve, tražiš poseban način provođenja tešuve za ono što si učinio. Ali to je već uključeno u gore navedeno. Konkretno, vođenje svakodnevnog života u skladu sa Šulhan Aruhom vrlo je jednostavno. Ponašaj se kao Židov. Rebeov pristup ovome vrlo je jednostavan. Nema nikakve sofisticirane magije za iskupljenje. Nećemo postati kabalisti ili nešto slično. Ne. Rebe je jednostavan. Živi život onako kako Bog želi, uključujući potpuno povjerenje i betahon u Hašema općenito, a također i vjeru da je on milostiv i obilno oprašta. I Bog će ti oprostiti za ono što si učinio, jer krećeš boljim putem. Kao što kažemo u Lamiru u našim svakodnevnim molitvama, ništa ne stoji na putu tešuve, ništa ne stoji na putu pokajanja. Sve ovo, s radošću i poslušnošću prema zapovjedi, služite Bogu. S radošću. Sjetit ću te se i moliti za haslahu u svemu navedenom. Dobro je, ljudi. U redu, proći ćemo još jedno pismo. Ovo možda bude naše posljednje za danas. Da vidimo. Ovo je za Westmont, Kanada, jednoj ženi, a pismo je iz 1972. godine. Primio sam vaše pismo. Blagoslov i pozdrav. Primio sam vaše pismo. Prije svega, moram odgovoriti s jednom opaskom, koja je zasigurno suvišna u vašem slučaju. Čekaj, jesmo li već radili ovo pismo? Je li ovo ponavljanje? Da. Iz nekog razloga ovo pismo je stavljeno 2 puta. Ispričavam se. Imamo duplikate ovdje. U redu, idemo na sljedeće pismo koje nije ponavljanje, to je pismo broj 83. Idemo na pismo 83. Baruch Hashem, 3. Nisana. Opet, 3. Nisana je otprilike 10 ili 11 dana prije Pesaha, gospodinu Zalmanu Jafiju. Arije Weinstein bio je vrlo jedinstvena osoba. Neću sada više govoriti o njemu, ali imao je vrlo poseban i blizak odnos s Rebem. Bio je poduzetnik koji je živio u Manchesteru, religiozni Židov koji je na kraju postao Habad Hasid. I evo pisma, 191963, mir i blagoslov. Sigurno ste primili moju brzojavnu poruku kojom vas obavještavam da je zajam dogovoren. U redu, uvjeti će biti navedeni u priloženom pismu. Neka vam Bog podari obije haclaha. Čini se da mu je Rebe zapravo dao zajam. Uredno sam primio vaša nedavna pisma, a odgovor koji slijedi uglavnom je nastavak mojih prethodnih pisama vama kao odgovor na vaša.
Konkretno, želim se osvrnuti na razliku u mišljenju za koju pišete da je nastala između vas i gospođe Jafe, njegove supruge, u vezi s vašim doprinosima za cedaku u odnosu na vašu financijsku situaciju. Općenito govoreći, osoba bi trebala davati cedaku od vlastitog novca. Međutim, ne slažem se u potpunosti s vašom procjenom vaših poslovnih rezultata i vaša situacija općenito zahtijeva poseban pristup. Izložit ću svoje mišljenje. Nadam se da ćemo iz Rebeovog odgovora shvatiti. O čemu oni govore? Prvo, dio, i to ne mali dio, profita pojede ogromna kamata. A to nije opravdano poslovanjem, koje bi trebalo funkcionirati na temelju uobičajenog komercijalnog kredita i kamata. Očito je ovaj čovjek uzeo kredite za svoje poslovanje, koliko ja shvaćam, koji su imali vrlo visoke kamate. I sada se zbog toga prihod poslovanja smanjuje. Usput, Rebe kaže, ne slažem se s tim. Usput, iz vašeg pisma nije sasvim jasno jeste li postupili po mom prijedlogu da uzmete kredit u drugoj banci, iako pretpostavljam da ste ipak uzeli kredit u drugoj banci i to za znatan iznos, te da ste uzeli zajam. Rebe ga je, čini se, potaknuo da uzme vrlo veliki zajam. Možda je još važnije zapamtiti da je vaš poslovni promet znatno porastao otkako smo počeli razgovarati o vašim doprinosima za cedaku. Vjerujem da sam vam spomenuo kako ponekad redoslijed ide tako da prvo dolazi Aser, a zatim Tis Ašer. Dakle, Rebe se poziva na pasuku Tori. Kad govori o davanju desetine, kaže Aser, Taser, koristi dvostruku terminologiju. A Raši kaže da nas to uči da trebaš davati desetinu kako bi postao bogat. Sada, ako točno čuješ što sam upravo rekao, što je točno ono što kaže Raši, a što citira Rebe, to znači da čovjek daje desetinu prije nego što počne stjecati bogatstvo. Vidiš, postoje dva načina kako to učiniti. Prvi je da primiš prihod, vidiš koliko si zaradio, uzmeš 10% i daš u dobrotvorne svrhe. Postoji i drugi način. I Rebe ponekad potiče upravo to, a to je da daš 10% prije nego što zaradiš novac. I tada će Bog osigurati da zaradiš 10 puta više nego što si dao. To se na neki način naziva duhovnim ulaganjem. A ponekad je obrnuto. Naime, Bog ti najprije daje unaprijed. Dakle, Rebe kaže da se odnos s Bogom može odvijati na oba načina. Da je ponekad redoslijed Aser prvo. Dakle, prvo daješ desetinu, a onda stječeš bogatstvo. Zar ne? A onda ponekad je i obrnuto. Naime, Bog ti najprije daje unaprijed. I povećava promet poslovanja i proporcionalno povećanje dobiti. S povjerenjem, očekujući da će Aser, da će tvoje davanje desetine slijediti u odgovarajućoj mjeri. S povjerenjem da ćeš dati desetinu. U vašem slučaju slijedio se ovaj drugi redoslijed. U vašem slučaju imate sreće. Bog vam je dao novac. Izuzetno ste dobro poslovali. Bog vam je dao novac čak i prije nego što ste dali 10%. Stoga bi povećanje vaših priloga za cedaku trebalo biti barem proporcionalno povećanju obujma poslovanja. Dakle, svakako morate paziti da povećavate svoju cedaku u skladu s vašim poslovanjem. Posebno jer je u vašem slučaju, da ne ureknem, došlo do povećanja obujma. Posebno u vašem slučaju, gdje se vidi da je porast vašeg uspjeha u poslovanju nadnaravan. Što znači da je njegov porast poslovanja bio toliko velik da je to prilično čudesno. Iako ono što slijedi ovdje uopće nije u mom području, niti to mogu temeljiti na statistikama. Čini mi se da je vaša marža na robu, kako sam shvatio iz jedne riječi koju ste spomenuli tijekom jednog od naših razgovora, prilično niska. Razumijete kako se Rebe upliče u njegove poslovne poslove i kaže da je vaša marža daleko preniska. Naravno, ako je to standardna profitna marža koja prevladava u ovoj branši u Engleskoj, ili čak ako je vaša marža zamišljena kao početni poticaj za stjecanje novih kupaca, ne bi se moglo prigovoriti. Ali ako se oba ova razmatranja ne odnose na ovaj slučaj, a pretpostavljam da se nijedno od njih ne odnosi ako Rebe to kaže, zar ne? To znači da na tržištu se zaračunava veća marža nego što je vi zaračunavate i ne trebate privlačiti nove kupce, već ih imate. Potrebna je revizija politike. Ipak, ponavljam da to nije u mojoj nadležnosti i ovu sam primjedbu dao samo koliko vrijedi. Rebe kaže, nisam poslovni čovjek, ali to je nešto što sam primijetio. Mislio sam da to istaknem.
Još jedna bitna stvar je ova. Naime, s obzirom na to da su posao i dobit, hvala Bogu, neuobičajeno porasli, ne mislim da je opravdano pristupati pitanju cedake s preciznim izračunima. Ako je vaš rast posla i dobiti bio tako neuobičajen, i vaše davanje cedake trebalo bi biti neuobičajeno. To je ono što Rebe kaže. Samo po sebi se razumije da je osoba koja živi u zajednici dužna sudjelovati u toj zajednici. Dobrotvorne organizacije, posebno one kojima je božanska providnost dodijelila istaknuti položaj i utjecaj, što se mora odraziti u svakom aspektu, uključujući filantropiju. Nadam se da je u redu što ćemo to postići s vremenom. Rebe u osnovi kaže da ste vi čovjek u svojoj zajednici koji ima istaknuti položaj i utjecaj, kao što je imao i on. Dakle, sigurno morate ulagati u lokalne dobrotvorne aktivnosti. Nepotrebno je reći, kada govorimo o povećanju cedake, da Rebe kaže, kada sam govorio o povećanju zekijata, nisam mislio na račun cedake koja se prakticirala ranije, već na povećanje cedake što je naznačeno rastom poslovanja, kao što je gore spomenuto. Drugim riječima, Rebe kaže da ne mislim. Tvoje poslovne aktivnosti trebaju rasti, što znači da moraš proširiti svoje poslovanje kako bi mogao davati više cedake. Sve što je rečeno, drugim riječima, Rebe kaže da osoba koja se bavi poslovanjem ima obvezu, odgovornost, i ja to stalno govorim poslovnim ljudima, da trebaju zarađivati više novca. Ide ti dobro, neka ti ide još bolje. Jer tada daješ više cedake. I to je razlog zašto ti Bog daje bogatstvo. Sve to je djelomično. To je pravi razlog zašto Bog daje bogatstvo. Bogatstvo. Sve što je gore rečeno odnosi se na financijsku dobit. Koliko god da su važni, daleko su nadmašeni dobicima koji se ne mogu mjeriti novcem. I hvala Bogu što ste blagoslovljeni tako dobrim šidukom za svoju bas Jehidu, za svoju jedinu, za svoju kćer jedinku. Blagoslovljeni ste na taj način s dobrim spojem. I to sasvim neočekivano, a blagoslovljeni ste i pravom židovskom radošću i ponosom zbog svog Ben Jakida, svog jedinog sina. Imate i tu radost. Na način koji i sami prepoznajete kao sasvim neočekivan. Usput, jedina kći Zalmana Džafea udala se za mladića. Taj mladić više nije tako mlad. Sada je u svojim srednjim 80-ima. I probao je šabat ovdje u Newtownu i govorio nam je dok je bio ovdje. Neki od vas se možda sjećaju da mu je ime Rabin Šmualu, koji je djed Rabina Berulua, zeta obitelji Švarc. Dakle, samo da sve to povežemo. Jedan od načina za vas i gospođu Džafe kao blagoslovljene roditelje da kažete Bogu hvala jest veća predanost svim pitanjima Tore i micvama općenito, a posebno cedaki, budući da se cedaka mjeri prema svim micvama i drugima. Sadakak je tako velika micva, jednaka je svim ostalim micvama. Nema sumnje da ću vam ponovno pisati prije Pesaha, ali u svakom slučaju želim vama i svakom članu vaše obitelji košer i sretan Pesah.